Dobar dan svima. Svih vas lijepo pozdravljam i nastavljamo naše radionice o sekundarno-progresivnoj multiploj sklerozi. U ovom dijelu nešto ćemo više reći o sada dostupnom liječenju sekundarno-progresivne multiple skleroze. Za početak željela bih napomenuti još jedno da je važno razumjeti da postoji kontinuum bolesti iz relapsno remitirajuće multiple skleroze u sekundarno-progresivnu multiplu sklerozu. Sekundarno-progresivna multipla skleroza uvijek nastaje iz relapsno-remitirajuće multiple skleroze za razliku od primarno-progresivne multiple skleroze koja je drugi tip bolesti koja je od početka progresivna bolest i zahtijeva drugačije liječenje. Ponovila bih i mogućnosti liječenja relapsno-remitirajuće multiple skleroze koje su zbilja u zadnjih nekoliko godina impresivne što se tiče lijekova koje sprečavaju neuroradiološku i kliničku aktivnost bolesti. Ono što uvijek napominjemo osobama oboljelima od multiple skleroze je da, nažalost, mi lijeka koji će izliječiti multiplu sklerozu u ovom trenutku nemamo, no da imamo jako dobre, učinkovite i kvalitetne lijekove koje mogu značajno djelovati i na kliničku aktivnost bolesti, dakle i na relapse, i na pojavu novih lezija, gadolinijum pozitivnih lezija i koji će usporiti napredovanje bolesti. Dakle, uvijek nam je važno adekvatno liječiti relapsno remitirajuću multiplu sklerozu. Izdvojila sam ovdje tri pitanja kroz koja ću proći u narednim slajdovima. Prvo je pitanje, da li je sekundarno progresivni oblik multiple skleroze druga faza moje bolesti? Drugo pitanje, moj neurolog mi je rekao kako imam sekundarno progresivnu multiplu sklerozu, uzimam svoju imunomodulacijsku terapiju redovito, pa ne razumijem kako se ovo dogodilo, da li sam učinio nešto krivo. I treće pitanje, što uzrokuje sekundarno progresivni oblik multiple skleroze? Prvo bih se osvrnula na drugo pitanje, a to je da sam bolesnik nije kriv za progresiju svoje bolesti ukoliko se, kao što vidimo iz ovog primjera, osoba i adekvatno liječi i adekvatno se kontrolira. Nažalost, multipla skleroza ima svoj tijek i značajno se može utjecati na prijelaz iz relapsno remitirajuću u sekundarno progresivnu multiplu sklerozu. Znači, važno je uvijek osvijestiti da ukoliko se osoba adekvatno liječi, adekvatno kontrolira, dolazi na kontrole, uzima terapiju, znači nikako se ne može reći da je kriva ili odgovorna na bilo koji način za pogoršanje bolesti. Isto tako, svi oni koji su u nekom trenutku odlučili da neće uzimati terapiju, a kasnije se predomisle oko toga i više su nego dobro došli da se u bilo kojem trenutku bolesti napravi evaluacija bolesti, vidi se u kojoj se fazi nalazi bolesnik i da se adekvatno započne liječenje. Što se tiče druga dva pitanja, kao što smo već rekli, da sekundarno progresivna multipla skleroza je nastavak relapsno remitirajuće multiple skleroze u kojoj dolazi do pogoršanja ili progresije bolesti i može se, kao odgovor na prvo pitanje, može se smatrati drugom fazom, odnosno kasnom fazom relapsno remitirajuće faze multiple skleroze. Ono što je uzrokuje, dakle, je prijelaz iz relapsno remitirajuće u sekundarno progresivnu, prijelaz je bolesti koja nije adekvatno liječena, a nažalost nekad i usprkos svoj terapiji koju imamo, nažalost postoje osobe koje imaju visokoaktivnu formu bolesti i koje će usprkos svom dostupnom liječenju polako napredovati prema sekundarno progresivnoj fazi. Ali važno je još jedno napomenuti da se radi o takozvanom kontinuumu bolesti, da je bolest koja, znači, ide iz relapsno remitirajuće u sekundarno progresivnu fazu i da je potrebno sve što možemo učiniti u relapsno remitirajućoj fazi, a to je adekvatno liječenje, promjena životnih navika, znači utjecaj na komorbiditete. Dakle, sve ono što može djelovati da se čim duže odgodi ovaj prijelaz u sekundarno progresivnu fazu multiple skleroze. Idući je set pitanja, kakvo liječenje zahtijeva sekundarno progresivna multipla skleroza? Da li je trenutno dostupna terapija za liječenje sekundarno progresivne multiple skleroze i kakve su njezine nuspojave? I treće pitanje, većina dostupnih lijekova odobreno je za liječenje relapsnih oblika multiple skleroze. Ako imam sekundarno progresivne oblike MS-a, da li postoji lijek koji je prihvatljiv za mene? Ovaj već set pitanja nam jasno govori o osviještenosti osoba koje boluju od multiple skleroze i naravno o praćenju onoga što se zbiva u liječenju. Pa tako i evo sada imamo novi lijek koji je odobren ove godine, znači lijek je doslovno 2020.
godine u kojoj nemamo puno dobrih vijesti, ali evo jedna od njih je da je odobren prvi put u povijesti liječenja multiple skleroze lijek za sekundarno progresivnu fazu multiple skleroze. I mi sa odobrenjem ovog lijeka u biti imamo lijekove za liječenje sve tri faze multiple skleroze, znači i relapsne remitirajuće i primarno progresivne, a sada smo dobili lijek i za sekundarno progresivnu multiple sklerozu. Lijek je odobren prvo od FDA, znači Američke regulatorne agencije, potom od Europske regulatorne agencije i evo sada je od 1.11.2020. dostupan i osobama oboljelima od multiple skleroze u Hrvatskoj. Napomenula bi da je lijek siponimod indiciran za liječenje takozvane aktivne sekundarno progresivne multiple skleroze. To znači da osoba koja ima sekundarno progresivnu multiplu sklerozu još ima upalnu aktivnost bolesti koju možemo vidjeti ili na magnetskoj rezonanci sa pojavom novih lezija, pojavom aktivnih lezija ili je vidimo klinički, a to znači pojava relapsa bolesti. Ono što napominjamo znači na nalazu magnetske rezonancije, ako je nama cilj da je magnet bez novih lezija, bez aktivnih lezija, ispada paradoksalno, ali u ovoj fazi bolesti čak bi nam i bilo dobro da postoji aktivnost bolesti na magnetskoj rezonanci. Znači da vidimo kod osobe koja ima sekundarnu progresivnu multiplu sklerozu da postoji neka nova lezija ili aktivna lezija, što još govori da postoji ona upalna aktivnost bolesti i da će lijek siponimod kad se primijeni moći djelovati i na tu fazu bolesti. Isto tako, znači osim aktivnosti na magnetskoj rezonanci, procjenjuje se da li je bolesnik u zadnjih godinu ili dvije godine imao klinički relaps koji je liječen kortikosteroidima i kakav je bio odgovor na pulsnu kortikosteroidnu terapiju. U ovom grafičkom prikazu vidimo progresiju nesposobljenosti bolesnika i rezultate kliničkih studija. I ono što možemo vidjeti je što uvijek napominjemo svim osobama oboljelima od multiple skleroze da mi, nažalost, ne možemo bolest izliječiti, niti je možemo zaustaviti, ali krivulju možemo ublažiti. Kao što sad u ovo vrijeme pandemije konstantno slušamo o izravnanju krivulje, ublažavanju krivulje, tako je i cilj ovog liječenja sekundarno progresivne multiple skleroze da ovu krivulju, znači da ne ide progresija bolesti jako prema gore, nego da zaravnimo krivulju i da ta progresija nesposobljenosti sporije napreduje. I upravo su to pokazali rezultati kliničkog ispitivanja u kojima je odobren siponimod, a to je da je krivulja u odnosu na placebo bila drugačije položena, znači ublažena i da se usporio tijek kojom brzinom napreduje sekundarno progresivna multipla skleroza i kojom brzinom dovodi do progresije onesposobljenosti. Isto tako, ovaj lijek je odobren i napomenula bi samo vrlo je sličan po svom mehanizmu djelovanja lijeku fingolimodu, odnosno gileni, s kojim već imamo dosta iskustva, imamo bolesnika na terapiji. Ovaj je znači nešto drugačiji mehanizam djelovanja, ali je već imamo iskustva i da sam fingolimod djeluje na smanjenje godišnje stope relapsa, pa tako i ovaj lijek siponimod ili majzent. Također je u osoba sa sekundarno progresivnom multiplom sklerozom djelovao da smanjuje godišnju stopu relapsa. Što se tiče učinka na aktivnost na magnetskoj rezonanci, i ovdje su bili svi pozitivni učinci, statistički značajni u ovoj kliničkoj studiji na osnovu koje je odobren lijek siponimod ili majzent. I kad gledamo utjecaj na aktivnost bolesti na magnetskoj rezonanci, bilo je smanjenje broja T2 lezija na magnetskoj rezonanci, smanjenje broja gadolinijum pozitivnih lezija, dakle onih lezija koje nakupljaju kontrast i smanjenje atrofije mozga za koje znamo da, nažalost, je izrazito i da je izraženo i daleko više u sekundarno progresivno nego u relapsno remitirajućoj multiple sklerozi. Postoje jasno definirani kriteriji za početak liječenja siponimodom od strane HZZO-a. Napomenula bi da je od nas na Rebru profesor Habek imao veliki utjecaj na ove kriterije koje zbilja mislim da su jako dobri kriteriji, da omogućuju liječenje širokog spektra bolesnika sa sekundarno progresivnom multiplom sklerozom. Znači, po kriterijima HZZO-a, uključni kriteriji su za one bolesnike koji imaju IDSS vrijednost od 3 do čak 7,5. Vrijednost IDSS-a 7,5 znači da je neko
doslovno znači 7,5, znači da je osoba u kolicima. Međutim, kao što sam napomenula u prvom dijelu, važno je procijeniti kliničku i radiološku aktivnost bolesti. Dakle, ako osoba je u kolicima, ali postoje znakovi da postoje aktivnost bolesti na magnetskoj rezonanci, da u zadnjih godinu ili dvije ima pojavu novih lezija, pojavu gadolinijum pozitivnih lezija, da je imala pravi klinički relaps bolesti liječen kortikosteroidima, isplati se liječiti takvu osobu. Znači, takvu osobu možemo liječiti, naši kriteriji to dozvoljavaju. Napomenula bih da je uvijek važno odvagati korist i rizik. Znači, nema baš smisla liječiti nekoga koji je u kolicima i ko zadnjih 10 godina nije imao nikakvo pogoršanje bolesti ili je stabilno ili čak bolest polako ide na gore i ko u zadnje 5 godina nema nikakvu aktivnost bolesti na magnetskoj rezonanci. U tom slučaju liječenje čak može napraviti više štete nego koristi, jer neće imati na šta djelovati, nećemo dobiti pozitivni učinak liječenja, a možemo osobi oboljeloj multiple skleroze izazvati i nuspojave. Znači, ovi naši kriteriji HZZO-a omogućuju individualni pristup bolesniku, individualnu procjenu i na osnovi kliničke i radiološke aktivnosti bolesti početka liječenja. Isto tako imamo onu skalu osim IDSS-a gdje ocjenjujemo i piramidni sustav, znači motoriku, ruku, motoriku, nogu. Potrebno je da je ta, na toj skali sustava koje procjenjuje motoriku, ta skala veća od 2. I naravno, nažalost, postoje i žene u generativnoj dobi koje već imaju sekundarno progresivnu fazu multiple skleroze. Potrebno je isključiti trudnoću prije početka liječenja. Kriteriji za prekid liječenja su isto tako, mislim, jako dobri, a to je porast IDSS-a za 3 ili više, što znači ponovno se dozvoljava da postoji i ovaj što smo već rekli, jedno očekivano pogoršanje bolesti koje može ići u sklopu sekundarno progresivne faze multiple skleroze. Međutim, IDSS je potrebno da poraste čak za 3 da bi se zadovoljili kriteriji za prestanak liječenja na teret HZZO-a. Naravno da svaki lijek ima svoje nuspojave. Mi, nažalost, nemamo lijeka koji nema nuspojave i zato je važno razmotriti prvo moguće kontraindikacije za primjenu siponimoda. Naravno, sve ovo ćete proći u dogovoru sa vašim neurologom prije samog početka liječenja. Kao i za sve druge lijekove, aktivna maligna bolest bila bi kontraindikacija za početak liječenja, teško oštećenje jetre, teško oštećenje koštane srži. I za ove lijekove, kao što je i već za lijek fingolimod ili gileniju koju već primjenjujemo u liječenju relapsno-remitirajuće faze multiple skleroze, važna je status kardiovaskularnog sustava. Znači, da li je neko u zadnjih godinu dana, u kriteriji su 6 mjeseci, ali godinu dana ne je nekako važno radi odluke o monitoriranju i praćenju. Ono što je po kriterijima je da li je neko u 6 mjeseci imao kardiovaskularnu ili cerebrovaskularnu bolest, znači infarkt srca, infarkt mozga i bilo koji znak kao što je angina pectoris, transitorna ishemijska ataka, nešto što može ići pod oštećenje kardiovaskularnog sustava koje može biti na kontraindikacija za liječenje ovim lijekom. Isto tako, osobe koje su skloni sporijem radu srca, takozvani atrioventrikularski blokovi koje je potrebno procijeniti, zato i radimo EKG uvijek prije obrade, da ne bi došlo do usporenja ritma rada srca. I napomenula bih još takozvanu genotipizaciju, o kojoj ću nešto više reći. To spada pod onaj već poznati individualni pristup liječenju, određivanje genotipizacije, u čemu se gleda kako osoba metabolizira lijek. Svi mi drugačije metaboliziramo neke lijekove i postoji, nažalost, jedan mali dio ljudi. Smatra se da je to na svu sreću samo oko 1% koji ne smiju primiti lijek siponimod, jer je njihova genotipizacija takva da, znači, imaju drugačiji način metabolizacije lijeka i moglo bi doći do toksičnih, odnosno do ozbiljnih nuspojava. Ono što radimo na početku kao pripremu za liječenje je već uspomenuto vađenje krvi. To se, znači, u sklopu vađenja krvi se određuje i genotipizacija. To je još jedna dodatna epruveta. Vadimo kompletnu krvnu sliku, diferencijalnu krvnu sliku, jetrene enzime, spomenutu genotipizaciju. I jako nam je važno testiranje na protutijela za varicelu zoster, znači da li je neko prebolio varicelu. Ukoliko nije, neophodno je cijepljenje.
Isto tako radimo EKG u sklopu procjene ovog kardiovaskularnog rizika i oftalmološki pregled, pogotovo je to važno za osobe koje imaju dijabetes, odnosno šećernu bolest, jer su oni skloni razvoju komplikacija. Genotipizacija se radi na Rebru i radi se u svim velikim KBC-ovima, kao što su Rijeka, Osijek i Split. I naravno, po potrebi iz bilo koje manje bolnice može se poslati na Rebro. Mi, znači, u genotipizaciji točno gledamo na koji način osoba s multiplom sklerozom metabolizira ovaj lijek i na osnovu toga se određuje doza lijeka. Znači, neki bolesnici koji su već na siponim modu uzimaju 1 mg, neki uzimaju punu dozu, to je 2 mg, a nažalost jedan dio bolesnika, ali na svu sreću, samo oko 1% ne može uopće primiti ovaj lijek. U drugom dijelu, kada je osoba s multiplom sklerozom zadovoljila kriterije za početak siponimoda, imamo uzimanje lijeka, po čemu je isto tako važno da se radi takozvana titracija doze, znači ne idemo odmah na punu dozu lijeka, bilo da se radi o 1 ili o 2 mg, nego se postupno kroz nekoliko dana lijek uvodi i polako se diže doza do ove ciljne doze 1 odnosno 2 mg. Napomenula bih da one osobe koje imaju kardiovaskularne rizike, znači koji su imali, za koje znamo da boluju od nekih kardiovaskularnih bolesti, od aritmija, za njih se radi monitoriranje, znači da se prate nekoliko sati uz EKG monitoring, a za najveći dio bolesnika koji nemaju nikakvih vaskularnih faktora rizika, kod kuće uzimaju lijek, znači prvu tabletu, mi kod nas na Rebru prva tableta se popije u bolnici, a kasnije bolesnik sam uzima tablete kod kuće i na taj način se isto sprečava, pogotovo sad u ovo vrijeme, nepotrebni dolasci u bolnicu. I jednom kada je osoba na terapiji siponimodom, potrebno je u redovitim intervalima kontrolirati i kompletnu krvnu sliku i diferencijalnu krvnu sliku i biokemiju, oftalmološki pregled, znači praćenje, da ne bi došlo do eventualnih nuspojava lijeka. Znači, sigurnost nam je uvijek važna, ne samo učinkovitost lijeka, nego i sigurnost. Znači, u praćenju, pogotovo kojima takozvane komorbiditete, pratiti krvni tlak, da ne bi došlo do porasta još većeg krvnog tlaka, pratiti moguću pojavu infekcija, zato jer lijek sam po svom mehanizmu djelovanja će spustiti limfocite, koji su nam važni u obrani organizma, znači pratiti infekcije, pogotovo herpes virusne infekcije, promjene po koži, čuvati se od sunca, na primjer potrebno je koristiti preparate koji imaju faktore kao SPF faktor 30 do 50 i samo u redovitim intervalima kontrolirati i krvnu sliku, jetrene enzime i pregled očne pozadine. Napomenula bih samo za početak sa liječenja, jer sam spomenula varicelu zoster koja nam je jako važna zbog mogućih komplikacija i razvoja herpesa zostera i još gorih infekcija koje se uvezane uz varicelu zoster. Znači, potrebno je provjeriti da li osoba je preboljela varicelu. Ukoliko nije, ukoliko je varicela zoster negativna, treba se cijepiti za varicelu zoster. I tek nakon što se cijepila, potrebno je bar period od 4 do 6 tjedana i nakon toga se može uvesti terapija. Jednom kad se uvela terapija siponimodom, osoba se više ne smije cijepiti živim cjepivima. Znači, zato je važno ovo cijepljenje obaviti prije. Jednom kad se započela terapija, cijepljenje drugim cjepivima, kao što je inaktivirano cjepivo za gripu, da, ali nikakvo cijepljenje živim cjepivima nije dozvoljeno za vrijeme liječenja, niti mjesec dana iza prestanka liječenja. Sada je trenutno aktualno jako cijepljenje za COVID. Po sadašnjim saznanjima, osobe koje boluju od multiple skleroze na terapiji su siponimodom, moći će se cijepiti cjepivom za COVID. I s time bi zaključila našu treću radionicu.